Gospođo Pusić, upravo je završen sastanak, dakle, ministra vanjskih poslova NATO saveza na kojem su nazočili ministri vanjskih poslova iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije, Gruzije, koji žele ući u NATO savez, ali naravno prije toga moraju ispuniti vrlo stroge kriterije. Koji su glavni akcenti s tog sastanka, molim vas? Donekle se promijenila atmosfera u možda zadnjih 24 sata u tom pogledu, pogotovo što se tiče zemalja takozvanog Zapadnog Balkana ili našeg neposrednog susjedstva, zato što ipak postoji svijest o tome da je članstvo u NATO-u u prvom redu pitanje sigurnosti i stabilnosti. I da ste me pitali pred možda dan i pol, ja bih vam rekla da svi cijelo vrijeme ponavljaju da Chicago nije summit proširenja. Sada vam mogu reći da svi ponavljaju da je Chicago zadnji summit koji nije summit proširenja i da sljedeće godine NATO summit svakako treba biti summit proširenja i da je neobično važno prepoznati pomak i uspjeh koje je svaka od pojedinih zemalja napravila. Kratko da rezimiram. Crna Gora de facto je ispunila sve uvjete i mislim da treba u najskorije vrijeme dobiti pozivnicu. Bosna i Hercegovina je postigla nešto što je u Bosni i Hercegovini obično najteže, a to je politički dogovor. To nije još prevedeno u institucionalnu odluku i u registraciju imovine, vojne imovine, što je bio preduvjet iz Stalina. Ali, kao što znamo, u Bosni i Hercegovini organizacijske odluke i provedba su teški, ali najteže su ipak političke odluke. A politička odluka je dobivena i postignuta. Ono što treba držati na umu je da Bosna i Hercegovina kao sljedeći korak ne traži ulazak u NATO, nego samo aktiviranje ovog famoznog mapa koji je dobila, ali je suspendiran i mislim da je za to apsolutno došlo vrijeme i da bi to mogli očekivati na jesen i da se stvara jedna pozitivna atmosfera. Makedonija, mnogi podržavaju ulazak Makedonije, pogotovo zato što su svjesni da je negativna odluka u trenutku kad je Makedonija očekivala pozitivnu odluku 2008. naštetila stabilnosti i Makedonije i regije. A Gruzija je zemlja koja vrlo, vrlo aktivno sudjeluje i u zajedničkim snagama u Afganistanu i prema njoj je preuzeta jedna obaveza na samitu u Bukureštu. Možemo li onda govoriti o nekom operativnom rasporedu da bi za dvije godine na sljedećem samitu, recimo, Crna Gora mogla postati, odnosno dobiti poziv za učlanjenje. Makedonija, ako se riješi naravno to pitanje s Grčkom, valjda će se riješiti do tada, možda će se nešto i preskočiti. Također, Bosna i Hercegovina vjerojatno morala malo više sačekati, jesam li u pravu? Pa, mislim da sve tri zemlje mogu napredovati, kako sada stvari stoje, svakako se čini da će Crna Gora prva dobiti poziv za članstvo, ali mislim da u dosta skorom vremenu i Bosna i Hercegovina i Makedonija mogu očekivati poziv za članstvo, treba će pokazati napredak, to nema sumnje. Iako treba držati na umu da je članstvo u NATO-u nešto drugačiji proces i nešto ima drugačiju funkciju nego članstvo u Europskoj uniji i to, iako je povezano, ne treba izjednačavati, da tako kažem. Članstvo u NATO-u proizvodi stabilnost, članstvo u Europskoj uniji se dobiva zbog toga što ste postigli stabilnost. Da, da. Vrlo zanimljiva pozicija položaja Hrvatske kao članice NATO saveza. Meni kao novinaru, kao promatraču je bilo vidljivo da vi osobno kao ministrica vanjskih poslova, ali kao Republika Hrvatska, zapravo na neki način koordinira između NATO saveza i zemalja Zapadnog Balkana. Ja mislim da je to velika obveza, ali naravno i velika pohvala za Hrvatsku. Pa, mislim da je to u prvom redu znak da smo svi skupa malo sazreli. Zato što je pred neko vrijeme u našoj regiji bio glavni pristup daj da ja negdje uđem i postanem članicom, a po mogućnosti dodatna prednost je da još moji susjedi to ne uspiju. Ja mislim da smo polako svi skupa počeli razumjeti da bez obzira ulazite u NATO, ulazite u Europsku uniju, ali fizički se nigdje ne selite. Ostat ćemo tu točno gdje jesmo geografski
i da nema stabilnosti u tako malom prostoru sa našim zemljama, nema stabilnosti za jednu zemlju dok su druge zemlje nestabilne, da je vrlo važno i za našu vlastitu stabilnost i za stabilnost svake od zemalja u regiji da je i cijela regija stabilna, a da s druge strane naša glavna, ne samo Hrvatska, nego i svih zemalja u regiji, glavna dodana vrijednost. Zašto mi kao male zemlje imamo uopće neku važnost u ovim puno širim asocijacijama, je upravo činjenica da možemo preuzeti odgovornost za svoju vlastitu regiju svi skupa, i to je naša dodatna vrijednost i toga moramo biti također svjesni. I za kraj, gospođo Pusić, zanimljivo je da iz jedne male zemlje dolazi velika vijest. Govorimo o Srbiji i Tomislavu Nikoliću koji je pobijedio na predsjedničkim izborima. Primijetio sam malo s onim barem diplomatima koje ja poznajem iz zemalja NATO saveza i koji poznaju situaciju na Zapadnom Balkanu, da nisu baš bili oduševljeni s tim izborom građana Srbije. Pa bili su iznenađeni. To je recimo bilo nešto što mislim da većina analitičara, ako gledate i što su pisali, nije očekivala. Očekivala istu takvu situaciju, ali obrnuto, da tako kažem, usku pobjedu, ali nekadašnjeg predsjednika Srbije Tadića. Dogodilo se ovo što se dogodilo. Naravno, svi trebaju i trebamo poštovati odluku građana Srbije. I nadam se da će Srbija nastaviti što se tiče i suradnje u regiji i ovih evropskih reformi, da će nastaviti u tom pravcu. I nadam se da će to se na neki način malo natjerati, barem ja kao novina kada promatram situaciju, i NATO savez da može ubrzati neke procese, zato što na Balkanu su još uvijek moguće iznenađenje. Da, mi smo takav prostor, što bi se reklo, uvijek smo zanimljivi, ako je to nešto što je pozitivno. Ali naravno da mi smo puno stabilniji nego što smo bili, ali naravno da nismo u punoj mjeri i u punom smislu svi skupa kao cijela regija izvan bilo kakve mogućnosti da se to destabilizira. Ja mislim da Hrvatska sa svojim u prvom redu reformama, a onda tekar ovim članstvom, je u relativno dobroj poziciji, ali ponavljam, mi smo dio te regije, uvijek ćemo biti dio te regije, prema tome i mi ovisimo o stabilnosti te regije kao i svako drugi koji tamo živi. I zato je važno držati otvorenu komunikaciju, razumjeti da je za kvalitetni život svih ljudi u svim tim zemljama u prvom redu važna otvorenost i osjećaj sigurnosti, da ti ne prijeti da svakih 20 do 40 godina se sve raspadne u paramparčat i počinješ iz početka. To je jedno 5 generacija unatrag u svim tim zemljama unesrećilo i mislim da je vrijeme da naša generacija to prekine. Oprostite, zaboravio sam vas pitati, hrvatski vojnici, hrvatska misija u Afganistanu uvijek je nalazila na dobre ocjene kod vaših kolega, kod prijateljskih zemalja unutar NATO saveza. Kako sad je stvari stoje, će biti neki možda povlačenja vojnika ili ostaje se isti broj vojnika do kraja 2014. Hrvatska je prvo se obvezala da će pomagati financijski u okviru ove danske inicijative, da će pomagati financijski afganistanske domaće snage sigurnosti nakon povlačenja 2014. Mi ćemo također još sljedeće godine zadržati razinu koju imamo danas prisutnosti, to je do 350 ljudi, to je otprilike mislim 345 vojnika i 5 policajaca, odnosno 4 policajca i 1 civil. Ono što je naša nova politika, recimo inicijativa, da želimo u Afganistanu, ali i u drugim zemljama gdje su prisutne naše mirovne snage, pojačati i civilnu prisutnost, jer smatramo da u kombinaciji sa civilnim projektima možete od samo one situacije odsustva rata ili odsustva sukoba početi proizvoditi i neki održivi mir. I Hrvatska će se, budući da smo mali i ne možemo raditi sve stvari, ali neke možemo, Hrvatska će se u tim situacijama kao i u multilateralnim organizacijama koncentrirati u prvom redu na obrazovanje žena i djevojčica i zdravstvene potrebe. Mnogo vam hvala na razgovor. Hvala vama. Za Al Jazeeru je govorila Vesna Pusić, ministrica vanjskih poslova Republike Hrvatske, ovdje na samitu NATO saveza u Chicagu. Hvala najljepše, pravo zadovoljstvo. Hvala vama. Budite dobri.